Ja sam Đorđe. Ja sam Ksenija i mi smo učenici osnovne škole Vukarabić. Danas ćemo vam pokazati ogrlj sa svijećom za koji su nam potrebni tanjir sa zapaljenom svećom, voda u kojoj smo sipali boju i sipat ćemo boju u vodu u tanjir. I treba će... I bokal kojim ćemo prekopiti svijeću. Sveća se ugasila zato što je u čaši nestalo kiseonika. Pritisak u čaši je manji nego spoljašnji pritisak. Spoljašnji to jest atmosferski pritisak, djeluje na vodu u tanjiru, on je veći od pritiska u čaši pa će vodu ubaciti u čašu. Pozdrav iz Podgorice!